Dobar dan, ja sam Daniel, pozdravljam vas sve. Hvala svima koji su komentirali, šerali, lajkali, pretplatili se. Hvala još jedan put. Prenio sam starom mom, rekao kako ga je neki nazvu deda, kaže najjače kad deda kaže sad si dobio vraga, a ne triku, kaže on. Pa jebem ti sumpor, kaže nisam ja još deda. Rekao neka ti to, rekao ne sekira, rekao taman dok ja ovaj auto napravim, rekao postaću ja deda, bit ću ja deda. Evo ovako, ovaj tjedan sam radio, znači ovo gdje sam stao od prošli puta, znači došli su ovi nosači motora, onda sam njih stavljao, prilagođavao, pravio ove sjedala za njih i sad je trenutno motor unutra, pojačao sam onu triku, sam izbacio, drugu sam napravio i evo, nije puno, ali evo kako se moglo, napravilo se. Eto, opustite se i uživajte. Zavario sam ovu, staru sam izbacio, ovu sam usmjerio na kosu da ide ispod ove. I sad trenutno ovo sam malo drugačije izveo, ove dvije, mislio sam u komadu staviti, ali sam skužio da je bolje ako ostavim ovu, da je komplet do ove gdje sam vario. I sad ovo sam vamo odsjeko probrusio, ovdje nisam od prije ostavio var, tu ću sad pružiti var. Onda ću iz ove točke ići kosnu prema ovdje, tako da pokrije ovaj var, da uhvati jednu cijev i drugu. Pa onda mogu ovu riješiti, nju odsjeći. Jel ću morat ovdje negdje rezat, tako da i ovdje na kosu praviti, ovdje rezat ispod. Tako da mi je ona isto višak, tu je isto motor kvačio prilikom spuštanja. Tako ću i na drugoj strani. I upalim kad to otprilike budem napravio nešto. Znate svi kako se reže cijev. To da stavljam nema svrhe. Ovdje dole ću morat vidjeti kad budem se riješio ove trike, što mi zovemo, ja i stari trika, jer ima tri ove cijevi tu, rašlje, te rašlje, to kad budem riješio, spustim motor, onda ću vidjeti gdje će doći filter i povesti odavdje možda cijev oko filtera. Nosači su stigli. To sam stavio, pa ću vidjeti otprilike i kad budem mogao taj motor unutra, pa ću i to probati za njih sjedalo praviti koje dođe odozdo. I da to više riješimo. Krov sam morao skinuti zbog ovog što ću ovdje variti. Krov ovaj se neće vraćati 100%. Iće od lima pravim. Drugi ću morati, pa će to sve biti puno bolje. A sad je stanje ovako. Evo ovo sam bio, znači izbacio triku, takozvanu triku smo izbacili, isjekli, ovdje moram još ovo probrusiti. Kosnike druge sam stavio, zavario. Odsjekao sam ovo ovako, tu ću napuniti, tu ću začepiti otprilike, bit će koji ovo. Znači, jedan flak koji će to sve spojiti. Tako i na onoj strani. Probat ću sad motor staviti da vidim otprilike kosnik. Ovdje bi trebao i odavdje bi trebao prema dole. I ovdje ću morati da vidim ovo poslije probrusiti. Do ove vertikalne cijevi, sve ovaj višak skinuti. Ići će nova cijev. I moramo ovdje naći način kako da obilazi filter. I di će sad filter doći kad 100% motor bude sjeo u, neka špena ostala, u ovaj prostor otprilike kako treba. Sad ću točno vidjeti gdje će on, gdje će biti i da li će moći da se ona tamo cijev ne reže zbog nosača motora.
Ovdje još ne znam, ali ovdje, ajde privremeno stavi to. Privremeno. A možda će i ostati, vidit ćemo sad otprilike. Bitno je šta ću ovdje, šta ću sad tu morat napraviti. Evo s druge strane. Evo taj dio. Znači tu ćemo sad vidjeti šta kako i eto vidit ćemo još šta dalje. No, ovdje nisam siguran na ovoj strani da li ići jednu vertikalnu još dodatnu ili odavdje kosnik odmah ići prema dole. Ovaj lim ću morat isto cijelog odstraniti. Ide novi koji će morat da prati to sve. Sadašnju strukturu. Evo, mislim da će ovo biti jako dosta, jer sam tu stavio trojku negdje. Plosnato savio. Djeluje mi da ne bi smjelo da se šta desi. Evo sad, znači iz te perspektive, eto za ti 8 cm. Idemo sada motor probat staviti. Probaj. Da. Moramo nazad, Moramo otići prvo se dizati. Zašto? Posljednji se. Mogu bi još nazad onda. Ujebote motor koji je na knap. Što je sad? Hajde ti njega spušti. Nije valjda da sad ova smeta ovdje. Šta smeta? Ova. Kako će smetat kad sam 10 cm još pomakao? Pa vidi, Boga ti vidi. Moram ja prvo da prođe ovaj moj. Još naprijed. Ajde spušta. Ćemo se vozati. Nećemo još, ali A valjda ćemo za sad ovo voza nas. Božić. Idi dolo malo. Ajde. Idi malo nazad, pređi vam. Stoji na ovome. Gdje stoji? Na ovome. Taj dio to... Sada da malo snimimo. Našli smo ga ovdje, otprilike u centru. I tamo isto na mjenjaču. I sad se vidi da fino ima mjesta sa svih strana. Pa znam, snimit ću dole, čekaj. Ovdje ipak ovaj je nosač više izvučen van, tako da nisam pogriješio što sam ovu odsjekao cijev. Dodirivao bi je tu. I sad ovdje isto moram nekako napraviti ide preko ovog. Jer ovdje ga dodiruje. Pa dobro, mislim. Ima malo mjesta dole. To bi trebalo biti njegova pozicija, motor da stoji točno gdje je. Ovdje bi trebao sad taj sjedalo gume motora. Za ispuštanje točno po cijevi ide. Ali dobro, nema veze. Idemo s druge strane. Tu malo više ima mjesta. Ili ovo treba malo jače zategnuti. Jesam zategnuo se. Znači, dobro. Ovo je kao malo da je vučen tamo više. Šta je ovo bilo? Sada kad smo dizali. Dobro, ovo ćemo vratiti na mjesto.
Tako neka pumpa, šta je to, ne znam. Koliko je masno, teško i zaviti. E sad, odavdje može se znači raditi kosnik, neće smetat ničemu. I odavdje isto čišću odavdje dole. Kako vidim, evo ima fino mjesta sa svih strana. I to bi tako trebalo da ostane. Znači, ovo mu je neka, ova dva ko štifta neka, to je otprilike simetrala. Točno mjenjača dolazi na rupu. Ovdje za dlaku pa sam mogao možda napraviti nosač i ugraditi taj gumu. On je kraći, ali ovaj, ja sam mislio vidiš da su istina. Znači lijeve duži. Da, lijevi je duži, a desni je kraći. Sad ono će biti, kako sam ja najvjerojatnije rekao, da idem neki nosač dole, pa onda ovdje samo šarafom spojiti, a gumu staviti ovako sa strane da stoji. Napraviti svoj nosač, znaš. I ovdje sa dva šarafa, taj lim, pločevina na aluminij. Onda i ovdje. Nema drugo, ne znam kako. Sada ovdje pravim svoje kompletno, to bi onda tokar morao da je 100% ravno da napravi. Šteta što ne mogu sa strane baš pokazati malo više. I unutra kuće. Evo, četvrtak i danas u šta me prođe dan. Krenio radit ovo. Onda zvao jedan da mu ja idem neki krevet prevest. Pa čekaj njega, pa ovo, pa ono, dogovaraj se. Na kraju je otkazao. Tako da mi tu ušlo jedno pol sata, sat. Onda krenem dalje mudrovat šta ću, kako ću dalje, gdje ću cijev, gdje šta varit. Dolazi komšija, jedan, njega ispratio, komšija drugi došao, komšija treći i na kraju, što mi je ostalo vremena, uspio sam izmudrovat kako ću napraviti 3 cijevi, samo njih, eto, napravio i eto, dan ode. Ne, bude i takih dana. Evo, otprilike, znači ovaj dio sad kako će to ispast. Kosnik sam ovaj zadnji sad stavio. Ovdje ne znam šta ću dole, da mi je malo ovako povezat nekako ili ne znam. Sad ovdje gledam, ne znam šta ću, možda najvjerojatnije izbaciti, nikako tu gdje je cijev bila ništa da i ne bude. Ovdje ću morat nosač da ovo sjedne fino na taj neki sjedalo od lima, pločevine neke napraviti da ide vam i da hvata sve ove 3 ove cijevi i tako je najjače i najbolje. Centrirao sam ga gdje treba biti remenica da je jednako udaljena od ove cijevi i one tamo. Ali nije mi jasno, čak sam i mjenjač poravno, ali evo, mislio sam, rekao, ajde, bit će isto. Sad ispada tu je malo iznad cijevi, ali ovdje fula cijevi. Ne znam, naspram ovoga nosača, koliko je moguće da će se on secirati, znači, potonut malo na toj gumi motor. Da mi ne sjedne previše, a sad ima ovdje, jedva prst može proći. Ili najbolje cijelu šasiju da probam malo pustiti u dole i onda napraviti to sjedalo i tako taman koliko može centimetar na toj gumi bude igro pa da padne dole i bit će taman. Bog. Samo pravac. Evo da i tebe snimim. Eto i četvrti. Moram gasiti. Petak. Danas radim nosače
odnosno sjedala ovih guma nosača motora. Znači tako bi nekako to trebalo da bude, da stoji. Jel, ne mogu, pošto mi ovo drži sad u pravcu motor, ne mogu ovdje kosnik dok ne riješim sjedala ova. Znači tu ću još pojačanje s ove strane i s ove strane. Ovdje moram napraviti mjesta za ušice ovjesa i ovdje će isto ići. I evo prilike, znači pravimo šablon od toga. Ovdje sam ocrtao sam prilike kako treba izrezati. Biće mjesta i na drugu stranu, onda ću neko drugo materijal sa strane ići ovako. Drugi, idemo to odsjeći. Lijevo sedlo nosača je gotovo. Idem sad to probat staviti i zaheftat malo i ćemo biti pametniji poslije. Da, samo malo. Gdje mi previše. Ovaj sam nosač zapiko ili zahefto. I evo sad kako on izgleda. Vidit ću još poslije da li ću morat namještati ili strame. S obzirom kad budem spuštao motor, da li će otići na neku stranu, da li će ga navući više, negdje manje. I sad, evo, trenutno radim ovu stranu. Znači, šablon sam ovaj neki pravio. On će malo biti drugačiji, zato što između kartera, alnasera, gdje bude alnaser, i gume ove motora, treba da prođe šipka za šaltanje mjenjača. Znači odavdje ide jedan mehanizam tu i onda ide tamo. I onda ću dalje vidjeti šta ću, da li ću preći na sajlu ili ću i dalje ići sa jednim polugama. Evo ovo je sad taj, vruć. Baš se ugrio. Ovo je taj komad koji bi trebao da bude to sedlo nosača motora ili gume nosača motora. I bit će ako šta ne budem zafrkao. Idem to sad, ovdje sam bio malo zarezo da mi je lakše savit, jer nemam savijačicu za pogotovo taj neki 2,5-3 mm lim. I sad ću to probati savit i vidjeti kako će tamo klapniti. Imam ovu neku poziciju od nečeg, pa ću probati tu uklaviti i povući. Ćemo vidjeti na šta će to ličiti. I sad kad dođe var s ove strane još i ova dva komada, lijeva i desna strana, to će, ja mislim, biti dobro. Sad dolazi ovo.
To je malo nezgodnije. Nešto smo malo dobili, ali nedovoljno. Kao što možete vidjeti, ovaj sam napravio desno sedlo nosača motora. Samo ga moram još zavariti. I otprilike sad, evo, lijeva i desna strana u istom kadru. Ovo sam bio brusio stare varove, sad bi trebao jedan kosnik ovdje staviti, jer to moram prije nego što motor budem spuštao na ove nosače i na sjedala. Poštovani gledatelji, evo, trenutno motor stoji na svojim sjedalima, na nosačima motora. To je to za sad. Primijetio sam razliku 3,5 mm da je malo pobjegao u onu stranu. Ali toliko može biti samo tolerancija na gumama motora između lijeve i desne strane. Tako da ne znam da li sam ja krivac ili nešto drugo. Ali uglavnom, eto, sad tako stoji. Ovu sam stranu. Znači, zahefto malo. Nisam bio siguran kako će se ponašati. I sad ću da... Normalno ovu sam isto napravio. To ću malo morat varove još neke tamo gdje nisam dobro. I sad unutarnje strane kad bude motor izašao. U utorak mi dolaze neki nosači mjenjača, pa bi njih vidio drugačije. Uzeo sam sada nekakve druge iz VAG grupacije i planiram, pošto ovdje dole nema mjesta, išao bi, znači, da on stoji gore, ovako gore, a dole je spojeno sa jednim dijelom ili nekim specijalnim vikom, tako da bi njega relocirao da bude gore, a isto tako onaj polumjesec na koji nasjeda nosač da bude tako tu. I to bi onda bi tako mogu dobiti neko rješenje. Malo ovdje sad dole ima više prostora nego što sam planirao, a ovdje nekih 2,5 cm, znači dobro, pomirit ću se s tim. Ali ovdje mi je sad problem, možda ovo će sigurno morati ići. Znači, kao što sam rekao, drugu cijevi ovdje isjeći, ovaj komad izbaciti, ubaciti pola cijevi okrugle, zavariti s jedne i druge strane, da ima mjesta za poluosovinu. Ovdje ću još razmisliti dalje šta kako. Da li tu još neki kosnik da ide prema naprijed, tamo imam jednu strukturu s one strane, ali ovdje sad je dosta prazno. Zato što sam morao sve isjeći zbog ovoga čutka vamo, filtera. Morao sam ovo malo uzeti da usisam, evo, ni završio ni auto nisam, a već ga moram i prati i usisavati, eto, ironija. Uglavnom, da mi ne bi ovo krenulo hrđati, jer špena je vrag, povuče malo vlage iz zraka i odmah krene, probije kroz temeljnu boju i odmah krene
hrđat širice ko karcinom. Uglavnom, eto, hvala vam na gledanju i sljedeći tjedan se vidimo, ostanite dobri i pozdrav, živjeli.